Hvala lijepa gospođo predsjednice, gospodine povjereniče, kolegice i kolege. Najprije bih zahvalio kolegu Predi na dobrom izvješću i suradnji i iskazati službenu potporu ALDE grupe za put i napredak Bosne i Hercegovine na putu prema Europskoj uniji. Izvješće naglašava poteškoće s kojima se Bosna i Hercegovina suočava na socijalnom i gospodarskom planu, kao što je visoka nezaposlenost, korupcija, loše pravosuđe, ali i na pitanju ustroja zemlje u smislu slabe institucija središnje države, sukoba nadležnosti vlasti raznih razina, te sporo donošenje odluka i česte blokade na svim razinama vlasti. Primjerice, niz odluka Ustavnog suda Bosne i Hercegovine nije provedeno, što dovodi do toga da se zemlja nalazi zapravo u bespravnom stanju u pogledu funkcioniranja pravosuđa, pravne države. Jedna od takovih odluka je odluka o izboru članova i funkcioniranju članova Skupštine Federacije Bosne i Hercegovine, Doma naroda. U postojećim rješenjima Bošnjaci mogu izabrati predstavnike Srba i Hrvata, imati većinu i formirati vlast bez sudjelovanja predstavnika koji su većinski izabrani od strane druga dva naroda. To je izigravanje načela o ravnopravnosti triju konstitutivnih naroda u Bosni i Hercegovini, izigravanje Ustava Bosne i Hercegovine, izigravanje Dejtonskog sporazuma na kojem počiva Bosna i Hercegovina. Dakle, Bosna i Hercegovina je prevažna zemlja i zato smatram da bi rezolucija Europskog parlamenta trebala biti preciznije, jasnije i odlučnije pozivati na rješenje svih ovih poteškoća s kojima se Bosna i Hercegovina suočava. A zbog važnosti Bosne i Hercegovine na tom prostoru, zbog nestabilnosti i nemira koji prijete cijelom prostoru, pozivam Europsku komisiju i Vijeće na snažni angažman i u Bosni i Hercegovini, ali i na prostoru cijeloga Zapadnog Balkana. Hvala lijepa.